Azar Bećirović, košarkašica koja je nakon zaista duge karijere odlučila, kako to sportski novinari kažu, kopačke okačiti o klin. Šta je bio razlog za takvu odluku? Prvenstveno mogu reći da je to bio zdravstveni razlog, jer je sam kraj sezone imao sam jednu povredu, to je pitanje povreda leđa i tokom dugi niza godina zaista nisam nikad imala s tim problema, ali evo jedna malo ozbiljnija povreda i morala se i već neke godine kada sam već počela razmišljati o prestanku igranja košarke, tako da kad tu stojimo zajedno, došla je ta konačna odluka da se patike stavlja u klin. Odnosno, što se moji prijatelji vezaju na balkon. Simbolika je u tome što se opraštaš kao igračica jedinstva BH Telekom, dakle kluba u kojem si počela karijeru. Jeste, zaista je on bila jedna fina prilika, znači da završim karijeru tamo gdje sam počela i sa jednim, ne mogu reći super odličnim, ali vrlo, vrlo dobrim rezultatom gdje smo završili na drugom mjestu u prvenstvu BiH. U jedinstvu, kad već govorim o jedinstvu, su najavili podmlađivanje. Međutim, odlaze neke igračice koji imaju 21 godinu, 23 godine. Ove tri godine se stalno nešto događa, stalno neki novi koncepti. Da li je to dobar put za jedinstvo ili... Ja mislim da će vrijeme pokazati da li je to dobar put ili nije. U jedinstvu se već sigurno 10 godina priča o nekom podmlađivanju, o nedovođenju igrača i onda se to krene sezona pa se dovedu neki igrači pa onda oni odu, dođu drugi i tako. To je praktično neko razmišljanje o kojem se već godinama govori, a zapravo nikoga ga do sad nije ni napravio. A da li će to biti dobro ili ne, zapravo će vrijeme pokazati. Šteta je samo što smo mi prošle godine zaista imali jedan dobar tim, koji je mladost i iskustva, da tako kažem, dobar rezultat. I šteta je što ta ekipa nije možda mogla ostati, a još godinu ili dvije pa da pokušamo napraviti još nešto dobro. U istoriji tuzlanske košarke ti ćeš svakako ostati upisana kao jedna od najboljih igračica, pogotovo u ovih posljednjih 20 godina kada je došlo do smjene generacija. Počela si sa 14 godina. Koliko si debitovala u takmičarskom smislu sa 14 godina? A kad si počela igrati? Koliko si imala godina? Počela sam sa 13 godina, ne baš prerano gledajući sad ove generacije koje sad počinu trenirati sa 7 i 8, što je po meni, a i dalje kažem, prerano za neke kolektivne sportove kao što je košarka. I mislim da nisam zakasnila. Ja se zahvaljujem svojim prvim trenerima koji su mi dali podršku, prepoznali i praktično me gurnuli odmah i seniorsku košarku, gdje sam naravno bila zadnji igrač, ali godinama je trajalo da se izborim svojim trudom, svojim treningima, zalaganjem da prepoznaju i talenat i da na neki način vrlo brzo postanem i igrač u petorke. Karijera je prilično dugačka, traje bezmalo 20 godina, promijenila si i dosta klubova. Šta ti je košarka donijela, a šta ti je oduzela? Košarka mi je, kad sve saberem i oduzme, tako da kažem, donijela mi je mnogo, mnogo toga. Prvenstveno putovanja, koja zasigurno u nekom ovako normalnom životu bez bavljenja sporta vrlo teško čovjek može priuštiti. Prijateljstva, košarkaška prijateljstva, što se tiče igrača, trenera, klubova, ljudi koji su tamo, koji dan danas mogu se puno kontakta stvarati, koji će mi dan danas pomoći ja njima, naravno, uzajavno. Znači, to je nešto što ostaje za cijeli moj vijek, za sve buduće godine. Donijelo mi je mnogo iskustva, jednog življenja vani, upoznavanja drugih kultura, običaja, naroda, što je jedno posebno znanje koje će stekne samim iskustvom. A ono što, da kažem, neki minus koji je donijela košarka jeste zapravo malo odstojanje od nekih životnih događanja kao što su
odlazak u, recimo, pozorišta, bioskopa i tako sve, što trenice nisu, što su uskraćivali. I najveći dio je uskraćen bio zapravo provođenje vremena sa porodicom. To je ono što je najviše, što mi najviše nedostalo tokom svih putovanja. Niska uspjeha tvoji je prilično dugačka, dakle imaš i međunarodno iskustvo. Kada bi pravila neki popis najveći uspjeha, šta bi stavila u prvi plan? Pa, u prvi plan bi stavila, recimo, nastup šakaškom klubu Moskov iz Moskve, gdje smo igrali finale FIBA Cupa i, nažalost, izgubili smo finalu, ali je sam Pedar poprično veliki uspjeh na žensku košarku. I gdje sam zapravo igrala i rusko prvenstvo koje je zasluženo jedno od najjačih, jedno mogu reći da je najjači prvenstvo u Europi. I pored toga još naglašavam jednu sezonu u Kroaciji iz Zagreba gdje smo također igrali finale, gdje smo također igrali Final Four FIBA Cupa i osvojili prvenstvo Hrvatske gdje smo imali zaista odlične iskustvo, odlično atmosferu i praktično bi to bilo neke dvije sezone koje bih ja izdvojila iz svih ovih godina. I osim Kroacije, osim Moskova, igrala si još na Kipru? Tako je, i tamo smo imali dosta respektabilnu ekipu i jedno kratko vrijeme sam se zadržala u Njemačkoj i zatim Šibenik također bio Aspion, Jolija, gdje smo osvojili također prvenstvo Hrvatske. I tu su još, znači, ekipa željezničara koja je bila praktično moj prvi klub van matičnog kluba Jedinstva. Kada spominješ svoju karijeru, svakako da je bilo ljudi koji su posebno utjecali na tvoj napredak, na tvoj razvoj. Koga bi ti izdvojila kada su treneri u pitanju s kojima si radila? Ovako, ja sam uvijek nastala da od svakog trenera izvučem ono najbolje. Praktično sam uvijek gledala te savjete i te treninge koje smo radili da izvučem ono što ja mogu na neki način napredovati. Ja sam uvijek izdvajala svog prvog trenera Ekrema Čolića koji je bio, koji je zaista možda osadio dio ljubavi. Čolo, jeste. Koji je bio moj prvi trener i koji je na neki način i meni i svim mojoj generaciji sadio tu prvu ljubav prema košarci. Poslije toga je zaista mogla svakog od njih nabrojati da kažem od Dugonića, Kamerića i ostali, pa do vani trenera koji sam također sada. A evo, još posebno bih izdvojila Zorana Mikića, koji je drugi niz godina bio trener u reprezentaciji. I do prvoj godini kada sam došla kod njega, on je također otvorio potpuno jedan novi vid košarke, nova znanja, što je također za mene ta prva godina igranja u reprezentaciji sa njegovom doprinjela mom napretku, naravno. Njega bih također izdvojila. Spominjemo trenere, a evo došli smo do vremena kada i sama razmišljaš da uđeš duboko u trenerske vode. Već vodiš košarkaški kamp svoj, a bila si na nekoj vrsti specijalizaciji u Sjedinjenim Američkim Državama, pa ako možeš reći nešto o tome i o tvojim ambicijama u tom pozivu. Što se tiče košarkaškog kampa, evo, upravo smo ga završili prije nekoliko dana i to je već bila treća godina kako ga organizujemo i mislim da iz godine rastemo, pomalo povećavamo broj kao i kvalitetu same organizacije i to je bilo praktično moje prvo trenersko, važno trenersko iskustvo da vidimo koliko ja zapravo mogu prenijeti znanje toj djeci. Našla sam se u tome, sviđa mi se raditi sa mlađim kolekcijama, mada bi ja više voljela biti u
nekoj seniorskoj košarci, jer mislim da opet tu mogu još više prenijeti svoje znanje i planiram u skorije vrijeme, znači da se angažujem u trenerskom poslu. Prije nekoliko dana, prije početka ovog košarkaškog kampa Zača, bila sam na edukaciju u Americi. Sasvim slučajno, pošto američka ambasada podržava naš košarkaški kamp Zača već u drugu godinu, na njihov poziv odazvala sam se i zajedno sa još 11 trenera iz Bosne i Hercegovine otišli smo na taj program koji je zaista bio izvrstan, gdje smo imali priliku da razgovaramo sa trenerima koji vode tamošnje kampove za mlađe uzraste, zatim Georgetown University kamp koji je zasigurno jedan od najvećih kampova u Americi. To nam je bila prilika da ostvarimo kontakte, da u budućnosti također imamo priliku da s njima sarađujemo u mogućnosti da nam gostuju nama ovdje i takve stvari, znači otvorila nam je veliki niz mogućnosti i za mene, a i za naše udruženje preko koje ostvarujemo ovaj košarkaški kamp. Vidiš li sebe u nekoj budućnosti kao selektora ženske košarkaške reprezentacije, iako je ovo 3 godine i nije bilo nikakvih nastupa, ali sad se ponovo nešto pozitivno događa? Evo, vidim da je krenula juniorska reprezentacija i drago mi je da nakon ove duge pauze, jer ja svake duge pauze i krenula, jer ja svake godine govorim šteta je, sramota je da nemamo reprezentacije, jer i manje zemlje sa manje mogućnosti nekako nađu sredstva i nađu za sve da se Bosna i Hercegovina takmiči. Za mene bi svakako bila čast da budem u bilo kojoj selekciji, mada je još poprilično rano govoriti oko toga. Ja sad gledam naravno par godina kao priliku za mene da steknem trenersko iskustvo, jer jedno je biti igrač, jedno je sasvim drugo biti trener. Znači tu se mora isto ispaći za nas kao što se igrač koji je tako trenersko. Ja ću ići malim, moje nastavač vide i malim korekcima, znači da skupljam znanje pa onda ko zna. Thank you.